Još detalja ima Marina koja je pred naplatom Lučko i kada se Marina ruši simbol ulaska na autocestu prema moru. Pa prve naplatne kućice počet će se rušiti krajem 2026. ali neće se odjednom, bit će to postepeno. Prije toga u ljetnim mjesecima bit će probna faza, trajat će 4 mjeseca i tada će na snazi biti oba sustava, i postojeći i novi. A kako će novi sustav funkcionirati što se tiče plaćanja, reći će nam voditelj projekta Hrvoje Dorčić. Dobrodošli. Dobro večer. Cilj je da sustav bude dostupan našim korisnicima i da bude jednostavan za upotrebu. Ono što se mijenja za naše korisnike, znači kada govorimo o korisnicima koji voze laka vozila, je to da će korisnici moći odabrati jedan od dva moguća modela plaćanja. To je korištenjem DSRC tehnologije, znači plaćanjem putem MEMS uređaja, ili putem ALPR-a, što znači automatsko prepoznavanje registarskih oznaka putem kamera. Kako će to funkcionirati? Znači, postojeći korisnici koji koriste ENC uređaje moći će ih i dalje koristiti u sustavu, samo će morati izvršiti povezivanje registarske oznake vozila sa ENC uređajem. Korisnici koji će se odlučiti za ALPR tehnologiju morat će se registrirati prethodno u sustav. Važno je napomenuti da i u slučaju odabira jedne i druge tehnologije korisnici se neće morati zaustavljati ni na jednoj lokaciji na autocestu. Lokacije na kojima će oni moći izvršiti registraciju, to će biti web portali, prodajnih ureda Hrvatskih autocesta i koncesionara, mobilna aplikacija, prodajni uredi naših partnera kao što će biti benzinske postaje i stanice za tehnički pregled. I na kraju, ako korisnici ne iskoriste nijedan od tih kanala, uvijek će postojati mogućnost da na lokacijama ulasku u autoceste, da se na jednoj od 140 staza za brzu registraciju vrlo brzo i vrlo jednostavno registriraju. Što je sa strancima? Kako će se oni snaći? Upravo zbog stranaca jedna od mogućnosti je korištenje ALPR tehnologije, gdje će se praktički stranac putem recimo web portala poluanonimno, recimo to tako, moći registrirati davanjem samo podataka o svojoj bankovnoj kartici i registarskoj oznaci vozila. Vi će sa svime na vrijeme upoznati? Da, znači na vrijeme ćemo pokrenuti kampanju kako bismo korisnike što u Hrvatskoj, što van Hrvatske upoznali sa novinama u sustavima i načinima na koji mogu koristiti sustav. Koje zemlje imaju još ovakav sustav? Pa ovakav isti sustav, znači baš imaju Portugalu, postoje dionice autoceste i u Italiji ili u Francuskoj, međutim tendencija je da se ide u ovom smjeru, da se uvode free flow, multiline free flow sustavi, odnosno sustavi slobodnog protoka u više voznih traka gdje se korisnici ne trebaju zaustavljati. Samo za usporedbu, koliko jednom satu vozila prođe ovim klasičnim načinom plaćanja, a koliko preko ENC? Znači ako mi govorimo o ovom klasičnom načinu sa brkljama i sa blagajnikima, kapacitet je otprilike oko 200 vozila u satu, u slučaju ENC-a taj kapacitet se penje na 600 vozila, dok u slučaju multiline free flow govorimo o 3000 vozila, što se praktički izjednačava sa propusnom moći ceste. Znači za dvije godine više nema gužvi? Za dvije godine na naplatnim postajama neće biti gužvi. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. Evo, čuli smo sve detalje, a sad samo ostaje za vidjeti hoće li za dvije godine sve ovako i zaživjeti kako je planirano. Stoga ćemo pratiti svaki korak ove nove operacije na hrvatskim cestama.